Dobar dan, ulazkom u EU zabranit će nam Kolinje, šta je mislite o tome? Ne znam, ne znam baš koliko će nam moći zabraniti. Mm -mm. Ja uredno tušim svake zime. Da, da, i to po par komada. Da, da, par komada. Ujutro se ustanem, rano se ustanem, u pet. Vidim Đubre leži i spava, spava. Zaskučim ga s leđa, njuška u blato i gušim, gušim. Hrvamo se mi tako i sve do ne utušim. Poslije, poslije ošurim ga. Ma ne vjerujem autoriš, ne vjerujem. Oće mi za bran klanje, a voli čorak pojeći bre. Ma ne, ma Aj prijatno. A da, da, čuo sam ja to, da, da, pripremio sam se ja, ne boj se ti, ja zovem kumšćevo, mi sa dvorišta selimo u kuću i nema nas dvojca, roletne, zaklapimo i samo daj vracam, a mali stoji i sjedi stražu drži vani. Ma daj, boli me kićima.